Dragi učenici, dragi kolege, dragi roditelji, dragi gosti, dragi prijatelji. Hvala svima koji su nam pomogli u organizaciji ovog događaja. Hvala svima što ste danas došli ovdje. Zahvaljujem gradu Zagrebu, a posebno prirodoslovnoj školi Vladimira Preloga za sve što su učinili za mene, moje roditelje i moj narod. Učenik Mislav Mihajević, učenik također četvrtog razreda, ovogodišnji prvak iz kemije na državnom natjecanju i koji se plasirao na prirodoslovnu olimpijadu koja će se održati ove godine. Mislave, čestitam. Pa evo, kemija je život, tako barem ljudi govore. Ispunjen ljubavlju prema toj znanosti, odlazim iz Preloga u neke nove svjetove koji će naravno imati veze s kemijom. I na kraju, zahvaljujem na nagradi i jako mi je drago reći da sam vrlo i sretan i ponosan što nam nosi ime naše profesorice Danijele Cinčić. Naša djela na zemlji očisti su krila duše naše.